Bajkeri iz motokluba Otpisani obradovali su novogodišnjim paketićima najmlađe sugrađane. Riječ je o tradicionalnoj prazničnoj akciji u okviru koje su Otpisani uručili 20 paketića mališanima na odjeljenju pedijatrije, a potom podjelu nastavili u centru grada. Male pacijente obradovao je dolazak djeda Mrazeva. Ja sam srećan što sam dobio paketić iako sam u bolnici i želim da pozdravim sve odjeljenje drugog tri. Požela sam se malo drugara, ali eto, drago mi je da su došli djeda Mrazovi, sviđaju su pakeći. U bolnici su zadovoljni što je tradicionalna akcija motokluba Otpisani nastavljena i ove godine. Naša djeca, naravno, koja se liječe na dječjem odjeljenju, se raduju i djeda Mrazovi paketićima, tako da se nadam da će idućih godina isto da se ovaj vid tradicije održi i da će djeca biti zadovoljna i sretna kad vide djeda Mraza. Iz motokluba Otpisani ističu da je bajkerima zadovoljstvo obradovati djecu paketićima, a to pogotovo znači mališanima koji se liječe na odjeljenju pedijatrije. Skupili smo određeni broj paketića da podijelimo našim malim mališanima, sugrađanima. Jedna od biranih, da ne kažem, kategorija je ovaj put bio bolnica, pedijatrija. Evo, cilj je da nekako ih obradujemo slatkišem. Mi svakako znamo da djeca vole slatkiše, ali još kad podijeli deda Mraz, pa kad je još bajker, pa ajde da to zadovoljstvo bude još veće. Kolona bajkera djeda Mrazeva izazvala je veliku pažnju prolaznika, a na malom gradskom trgu dočekali su ih najmlađi sugrađani. U novogodišnjoj akciji učestvovalo je 20 bajkera motokluba Otpisani, a podijeljeno je 220 paketića. Otpisani poručuju da su i oni dobili najljepši novogodišnji poklon, iskren dječji osmijeh.